gledateljice i gledatelji, napokon. U nedjelju 23. studenog birališta su otvorena od 7 ujutro do 7 navečer. Ne propustite ovu nevjerojatnu priliku jer ko zna kad će vam se ponovo pružiti. Ali, niti to nije sve. Ukoliko na izborni dan niste upisani u popis birača, pravo na glasovanje ostvarit ćete uz potvrdu koju ćete zatražiti u uredu za opću upravu. Ali, to nije sve. Birački odbor uručit će vam glasački listić nakon predočenja osobne iskaznice ili putovnice. Na glasačkom listiću zaokružite jedan redni broj. Pripadnici nacionalnih manjina, na biračkom mjestu možete odlučiti želite li glasovati za liste izbornih jedinica ili za kandidate nacionalnih manjina. Ali, to nije sve. A za sve dodatne informacije o izborima nazovite na telefon Gonga 060 20 20 20. Ali, to nije sve.